Я джеш свое особое уверение, да, уверен сам на ovaj sastanak početka izlaska iz pat pozicije u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina nakon prošlih izbora. Iz to uvjerenje svoje temelje na tome da ove stranke koje su danas sastale u Mostaru nose preko 3/4 izbornog legitimiteta građana Bosne i Hercegovine i preko 2/3 izbornog legitimiteta svakog od 3 konstitutivna naroda. I upravo ovaj pristup, dakle, da smo sastali kao predstavnik stranaka većine kolegije domova, mislim da je osnova tog optimizma da ćemo u narednom periodu naći i rješenja koja će zadovoljiti potrebe naših građana. Hvala lijepo.